Dobar dan, poštovani gledatelji, počinju Blic vijesti. Oko radova na Lapadskoj obali ponovno se lome koplja. Prepirke između vlasnika Marine Frapa Franja Pašalića i gradonačelnika Mate Frankovića nastavile su se Pašalićevim mjerenjem priobalnog pojasa. Gradonačelnik je to nazvao još jednim napadom na završetak ovog velikog projekta, a Franjo Pašalić naglasio je kako se mjerenja obavljaju po nalogu njegovih odvjetnika, no naglašava kako se nikad nije protivio obnovi Lapadske obale. Ja od prvog dana od 2015. govori da se Lapadska obala i mogli smo napraviti upola cijene da su onda bili, da su i moji strojevi bili. Nisam protiv toga. Nisam lud protiv toga, to je sve u redu, ali sam protiv nasilnog uzimanja tuđe koncesije i protiv ovakvog kaubojskog rada da se može kroz politiku sve da se može sve kroz politiku napraviti, pa ako i treba ne poštivati zakone, zbog toga. Građevinska dozvola je nepravilna, izdala je se građevinska dozvola na dijelu naše koncesije i to je sve od kostala. Znači, što je to? I zbog toga je ovo sve. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji bilježi se najveći porast broja stanova, cijene kvadrata, uprkos pandemiji i nisu nešto padale, a mi smo porazgovarali s mladima koji su na pragu samostalnog života. Evo na koji način oni misle rješavati stambeno pitanje. Mladi ljudi koji su došli sa fakulteta u Hrvatskoj realno ne mogu si još priuštiti stan, jer kad pogledamo statistike, mi se tek zadnji iseljavamo u Europi od naših roditelja. Jednostavno je malo tradicija ovdje drugačija da mi nećemo ići rentat stanove, ali nećemo ih baš ići rentat stanove ili kupovat stanove, ne zato što mi volimo živjeti sa svojima, nego jednostavno primanja koja su ovdje kad imaš 24-25 godina, osim ako nisi u nekoliko specijaliziranih struka, stvarno su mala i teško se može živjeti sam, tako da ne možemo mi razmišljati o rentanju stanova, a kamoli da razmišljamo o kupovini stana. Mislim da bez roditelja teško tko može ili bez nekog posla koji zapravo je cijelogodišnji, ne samo sezonski ili možda čak i dva. I za vrijeme sezone i apartman plus posao. Već odavno štedim, pokušavam štediti za stan, ostavljan od ovih studentskih poslova i gledala sam te neke kredite koji bi bili. Sad sam čula za neke kredite koje kao država može subvencirati, mislim, dio neki određeni. I tako da ako budem uzimala, mislim da bi mogla, ne znam to, ali nisam još ozbiljno razmišljala o tome, ali svakako za stan treba kredit. Jako puno zavisi od toga kakav je stan, na kojoj se lokaciji nalazi, u kakvom je stanju, kakav mu je pristup i tako dalje. Ali možemo reći da sada neka prosječna cijena na području grada Dubrovnika, znači isključujući Mokošicu, bi bila negdje oko 3000 eura kvadrat. Nikad veće cijene goriva. Od jutros Euro Super 95 košta 11 kuna i 37 lipa, a dizel 11 kuna i 29 lipa. No nije gorivo jedino čije cijene od početka godine divljaju. Tako su i namirnice u odnosu na prosinac prošle godine porasle, a poskupljenje osnovnih živežnih namirnica na svom su novčaniku osjetili i građani. Čuo sam, da, danas sam čuo ujutro na vijestima da je opet poskupilo gorivo. Iskreno ću vam reći, više me ništa ne može iznenaditi u ovoj državi. U ovoj i ovakvoj državi. Ide jedan dan gore, za dva dana dole, pa opet gore, pa opet. Pa s kim se oni igraju? S kim se igraju? Što smo prije nosili za manje pare u jednoj vrećici, sad za duple pare, skoro pa za duple pare, isto u jednoj vrećici. I to. Ulje, da ne govorim, ulje, cuker, sve. Stvari sve. A u protekla 24 sata zabilježeno je 7548 novih slučajeva zaraze koronavirusom, te je broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas ukupno 49528. Među njima je 1800 pacijenata na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 220 pacijenata, preminulo je 55 osoba. U našoj županiji u protekla 24 sata imamo 483 nova slučaja zaraze koronom. Preminula je jedna muška osoba iz Dubrovnika, rođena
1950. godine. Izliječena je 231 osoba, u protekla 24 sata obrađeno je 1221 uzorak. U općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 69 osoba pozitivnih na koronavirus, 7 pacijenata zahtjeva intenzivnu skrb te su na respiratoru. U samoizolaciji su 1674 osobe, a u protekla 24 sata nije zabilježeno kršenje mjere samoizolacije. I ovaj tjedan u sportskoj dvorani u Gospinom polju bit će organiziran punkt za cijepljenje, i to sutra i u četvrtak u vremenu od 8 do 12 sati. Cijepljenje se organizira za sve zainteresirane hrvatske državljane koji žele primiti prvu, drugu i booster dozu. Booster dozu mogu primiti sve osobe kojima su protekla 3 mjeseca od primanja druge doze cijepiva Pfizer, Moderna i AstraZeneca, odnosno 2 mjeseca od primanja jedne doze cijepiva Johnson & Johnson. Na raspolaganju će biti cijepiva Pfizer, Johnson & Johnson i Moderna. Navedenim danima neće biti cijepljenje stranaca. Mole se sve osobe koje dolaze na cijepljenje da ne dođu na tašte te da sa sobom ponesu bočicu vode, a kako bi lakše podnijeli cijepljenje. U emisiji Na dnevnoj bazi od 18 sati razgovaramo s Ninom Dubretićem iz zajednice obiteljskog smještaja. Prema trenutnoj situaciji i rezervacijama, ovo bi mogla biti bolja sezona od rekordne 2019. godine. Stvarno interes postoji, što je možda atipično, s obzirom na koronu gdje je last minute booking izražen. Znači, očekivamo snažan porast rezervacija kako sezona bude prilazila kao i svake godine, međutim u koroni još i više. Takozvani booking window ili vrijeme bukiranja se smanjilo i praktički pred sami dolazak u zadnjih 7 dana gosti odlučuju hoće li putovati. A sad najave za sezonu su takve da se moguće dogodi bolja sezona ne od 2019. nego kakva je trebala biti 2020. znači još bolja od 2019. U suradnji s Dubrovačkim knjižnicama umjetnik i umirovljeni moreplovac Neno Kera izložio je svoje radove u prizemlju Narodne knjižnice Grad. Uz autora izložbu La Mer otvorili su Katarina Palinić te restaurator i slikar Robert Kralj, koji je pročitao predgovor Lorena Lola Ligorija. Grafičko oblikovanje kataloga izložbe potpisuje Marta Bače, koja je uz Roberta Kralja zaslužna za postavljanje izložbe. Kako je Kera spojio svoje iskustvo na moru kao pomorac i slikarstvo, moći ćete pogledati do 28. siječnja radnim danima od ponedjeljka do petka od 8 do 19 sati. Ulaz je slobodan uz predučenje valjane COVID potvrde o preboljenju ili cijepljenju ili pak testiranju. Pa to je jedna mala retrospektiva mojih radova, onako zbrda zdola, od prvih koji su rađeni do ovih zadnjih. Nekih ima još, ali nije se sve uspjelo ni postaviti jer je prostor poprilično mal. Biće tu dosta kolura, recimo, jer ja prije svega radim ekspresije, nisam neki slikar koji ima nešto već određeno u glavi, nego ono što mi padne taj tren, to i radim. Stigli smo do sporta. Hrvatska ide dalje nakon što je upisana velika pobjeda protiv Ukrajine, a Francuzi dobili Srbiju. Naši rukometaši Ukrajince su dobili s čak 13 golova razlike, rezultatom 38-25. Pa gledajte, mogu reći da su momci, iako imamo znači dosta mladih igrača, zaista su profesionalno odradili utakmicu, znači nisu dozvolili nekim emocijama i nekome normalno, svi su dobili priliku, svi žele možda za pokoji gol, ali stvarno su momci odigrali profesionalnu utakmicu, rezultatski, obrambeno, napadački, znači stvarno fantazija, i na kraju se izrodio ta velika gol razlika. Ali mogu reći da drugo poluvrijeme kad smo se odvojili više nismo puno gledali na semafor, nego smo više uživali u igri i to se vidjelo, dobili smo malo možda i tu lepršavo, zabijali su svi golove i bilo nam je drago, iza je Mate bio podrška na golu, možda se malo ljutio na nas par momenata, smo se možda malo opustili obrani, ali na kraju sve u svemu zaista evo pobjeda koju su svi očekivali i odradili i to je to. Je, evo jedno lijepo jutro u Segedu. Ostvarili smo ono pošto smo došli primarno, to je plasman u drugi krug. Ekipa jako dobro reagirala na sve moguće probleme. Tako smo se, ja moram reći, tako u startu i dogovorili i stožer je reagirao pozitivno na sve nedaće i probleme i to uspio prenijeti na ekipu i evo sada sretni i zadovoljni idemo u Budimpeštu.
Hrvatska muška seniorska reprezentacija u jutarnjim satima otputovala je u Budimpeštu gdje nastavlja Europsko rukometno prvenstvo. Do ovog trenutka poznata su dva hrvatska protivnika u drugom krugu, Crna Gora i Danska, a večeras ćemo saznati još dva protivnika iz skupine B. Po dolasku u Budimpeštu reprezentaciju očekuje uobičajeno PCR testiranje. Ranije COVID-19 pozitivni igrači do daljnjega su u izolaciji. Nakon gotovo 3,5 godine u teškom meču Ana Konjuh ostvarila je Grand Slam pobjedu porazivši 36. tenisačicu svijeta, Amerikanku Shelby Rogers. Ana Konjuh je u prvom kolu Australian Opena preokretom pobijedila Rogers nakon 2 sata i 19 minuta igre s rezultatom 6-4, 3-6, 7-5. Ovo je bio njihov prvi međusobni susret. Konjuh će se sada za plasman u treće kolo boriti protiv pobjednice ogleda između dviju Amerikanki. Uz Konjuh u drugo kolo Australian Opena plasirao se i Marin Čilić. I do kraja dana vedro, pogledajte vremensku prognozu. Na Jadranu pretežno sunčano, vjetar slab na istoku i umjeren sjeverozapadni. Na Jadranu slaba i umjerena, ponegdje i jaka bura s olujnim udarima. Najviša dnevna temperatura zraka između 10 i 15 celzijevih stupnjeva. Gruž, Mokošica 12, Lapad, Gorica, Župa Dubrovačka, Cavtat 10, Gruda 9, Korčula 12, Ston, Lastovo 11, Metković, Ploče 10, Mljet, Trsteno 9 celzijevih stupnjeva. Sutra pretežno sunčano, vjetar većinom slab, u drugom dijelu dana lokalno umjeren jugozapadni i južni, a na Jadranu u noći i ujutro ponegdje umjerena bura, navečer jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 0 do 5, a najviša dnevna između 9 i 14 celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, toliko za sada u Blic vijestima, opširnije o svemu i danas donosimo u našim vijestima od 17.30. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav!